Bez suprotnosti nema napretka. To je zakon koji je civilizacija do sada slijedila. Ako prilike čine čovjeka, onda valja prilike učiniti ljudskima. Sve što znam jest da ja nisam marksist. Kao vrijednosti, sve su robe samo određene mjere vremena opredmećenog rada. Način proizvodnje materijalnog života uvjetuje proces društvenog, političkog i duhovnog života uopće. Ne određuje svijest ljudi njihovo biće, već obratno. Njihovo društveno biće određuje njihovu svijest. Pariška komuna bila je u biti vladavina radničke klase, proizvod klasne borbe, proizvođača protiv prisvajačke klase. Konačno, pronađen politički oblik u kojem se moglo izvršiti ekonomsko oslobađanje rada. Većih magaraca od ovih radnika nisam vidio. Pošto je profitna stopa stimulans kapitalističke proizvodnje, njen pad usporava stvaranje novih nezavisnih kapitala i pokazuje se kao prijetnja za razvoj kapitalističkog procesa proizvodnje. Zapravo, potiče hiperprodukciju, špekulaciju, krize, višak kapitala istovremeno s viškom stanovništva. Bogati neće učiniti ništa za siromašne, osim što će im okrenuti leđa. Prva granica kapitalističke proizvodnje jest sam kapital. Jest to što se kapital i samo oplođivanje njegove vrijednosti ispoljavaju kao polazna i završna točka, kao pobuda i svrha proizvodnje. Što i proizvodnja samo proizvodnja za kapital, a ne obrnuto, da su sredstva za proizvodnju naprosto sredstva za sve širi životni proces, za društvo proizvođača. Vrlo sretan događaj, smrt 90-godišnjeg strica moje supruge, rečeno nam je jučer. Povijest cijelog dosadašnjeg društva jest povijest klasnih borbi. Religiozni odraz stvarnog svijeta može se izgubiti tek onda kad odnosi praktičnog svakodnevnog života budu iz dana u dan pokazivali ljudima prividno razumne odnose među njima i prema prirodi. Naravno da sam svoje teze tako postavio da se u obrnutom smislu moje teze potvrđuju. Revolucijama je zapravo potreban jedan pasivan element, materijalna osnova. Teorija se ostvaruje u jednom narodu samo ukoliko odgovara ostvarenju njegovih potreba. Povijest se uvijek ponavlja dva put. Prvi put kao tragedija, drugi kao farsa. Sa stalnim opadanjem broja kapitalističkih magnata, koji nasilno prisvajaju i monopoliziraju sve prednosti tog preobražnog procesa, raste masa bijede, pritiska, ropstva, degeneracije i eksploatacije, ali i revolt radničke klase, koja stalno nabujava i koju sam mehanizam kapitalističkog procesa proizvodnje školuje, ujedinjuje i organizira. Kapitalov monopol postaje okov za način proizvodnje koji je s njim i pod njim procvjetao. Centralizacija sredstava za proizvodnju i podruštvljavanje rada dosižu točku na kojoj više ne mogu podnositi kapitalističku ljusku i razbijaju se. Kuca posljednji čas kapitalističkog privatnog vlasništva. Eksproprijatori bivaju eksproprirani. Iskovao sam siguran plan kako da tvom starom izvučemo novac. Religija je samo iluzorno sunce koje se kreće oko čovjeka dotle dok se on ne kreće
oko sebe samoga. U akcionarskim je društvima funkcija odvojena od vlasništva kapitala, a kao posljedica toga i rad je potpuno odvojen od vlasništva sredstava za proizvodnju i od viška vrijednosti. Ovaj rezultat najvišeg razvitka kapitalističke proizvodnje je nužan moment prijelaza radi pretvaranja kapitala u vlasništvo proizvođača, ali ne više kao privatnog vlasništva pojedinačnog proizvođača, nego neposrednog društvenog vlasništva. Osim toga, to je moment prijelaza na pretvaranje svih funkcija koje su u procesu reprodukcije još povezane sa vlasništvom kapitala, u jednostavne funkcije udruženih proizvođača, u društvene funkcije. Nijemci i Skandinavci, koji pripadaju istoj velikoj rasi, pripremaju put za svog zajedničkog neprijatelja, Slavena, kada se međusobno sukobljavaju umjesto da se udruže. Demokracija je riješena zagonetka svih ustava. Jedina misao despotizma jest preziranje čovjeka, oduzimanje čovjeku čovječnosti. I ta misao ima pred mnogim drugim mislima tu prednost, što je ujedno i činjenica. Despotizam vidi čovjeka uvijek lišenog dostojanstva. Ljudi se utapaju u glibu prostog života pred njegovim očima i za njega samoga. Zar nije umjesto Mary mogla moja majka umrijeti, koja je već sada puna tjelesne nemoći i njezin život u potpunosti proživjela? Religija je uzdah ucviljena bića, duša svijeta bez srca, kao i duh prilika bez duha. Ona je opijum naroda. Od moje stare majke jučer sam dobio odgovor. Ništa osim nadmetljivih i ispraznih fraza, ali nikakvog novca. Osim toga mi govori ono što sam već znao, da ima 75 godina i osjeća neke slabosti u starosti. Tajna je opći duh birokracije. Darwin je privukao pažnju na povijest prirodne tehnologije i tako dalje, na stvaranja biljnih i životinjskih organa kao instrumenata za proizvodnju u životu bilja i životinja. Zar povijest stvaranja organa društvenog čovjeka, koji čine materijalnu osnovu svake pojedine društvene organizacije, ne zaslužuje jednaku pažnju? I zar ne bi ovu bilo lakše napisati? Jer, kako Vico kaže, povijest ljudi razlikuje se od povijesti prirode po tome što smo onu pravili mi, a ovu nismo. Tehnologija otkriva aktivan stav čovjekov prema prirodi, neposredan proces proizvodnje njegova života, a s tim i društvene prilike u kojima živi i društvene predodžbe koje iz njih izviru. Čak je i svaka povijest religije nekritična, ako ne uzima u obzir ovu materijalnu osnovu. Doista je mnogo lakše putem analize naći zemaljsku jezgru religioznih maglovitosti nego obratno, iz datih određenih stvarnih životnih prilika izvesti njihove vjerske idealizirane oblike. A ova posljednja metoda je jedino materijalistička, dakle znanstvena. Mane apstraktnog prirodno-znanstvenog materijalizma, koji isključuje povijesni napredak, opažaju se na apstraktnim ideološkim predodžbama njegovih prvaka, čim se usude izaći iz svoje stručnosti. Filozofi su svijet samo različito tumačili, ali radi se o tome da ga se izmijeni. Kao što vjeroispovijest ne stvara čovjeka, nego čovjek vjeroispovijest, tako i Ustav ne stvara narod, nego narod Ustav. Komunisti preziru prikrivanje stavova i ciljeva. Na čemu se temelji sadašnja obitelj, buržoaska obitelj? Na kapitalu,
na privatnoj dobiti, u svom potpuno razvijenom obliku, ova obitelj postoji samo među buržoazijom. Buržoaska obitelj će nesumnjivo nestati kad nestane njezin komplement, a oboje će nestati skupa s nestajanjem kapitala. U buržoaskom društvu kapital je neovisan i ima individualnost, dok je živa osoba ovisna i nema individualnost. A ukidanje ovakvog stanja stvari buržoazija naziva ukidanjem individualnosti i slobode. I s pravom, ukidanje buržoaske individualnosti, buržoaske neovisnosti i buržoaske slobode nesumnjivo je cilj. Vladajuće ideje svakog doba ikada su bile ideje njegove vladajuće klase. Kada je drevni svijet bio u posljednjem zamahu, drevne religije je svladalo kršćanstvo. Kada su se kršćanske ideje u 18. stoljeću pokorile racionalističkim idejama, feudalno društvo vodilo je svoju smrtnu bitku s tadašnjom revolucionarnom buržoazijom. Bez sumnje, vjerske, moralne, filozofske i pravne ideje modificirane su tijekom povijesnog razvoja, ali religija, moral, filozofija, politologija i pravo stalno su preživljavali ovu promjenu. Osim toga, postoje vječne istine, poput slobode, pravde itd., koje su zajedničke svim društvenim stanjima, ali komunizam ukida vječne istine, ukida svu religiju i sav moral, umjesto da ih konstituira na novoj osnovi. Stoga djeluje u suprotnosti sa svim dosadašnjim povijesnim iskustvom. Povijest cijelog prethodnog društva sastojala se u razvoju klasnih antagonizama. Antagonizama koji su u različitim epohama poprimali različite oblike. Radnici nemaju državu. Ne možemo od njih uzeti ono što oni nemaju. Budući da proletarijat prije svega mora steći političku nadmoć, mora se uzdići kao vodeća klasa nacije. Mora konstituirati naciju. On je zasad sam po sebi nacionalan, ali ne u buržoaskom smislu te riječi. Nacionalne razlike i antagonizam među narodima svakim danom sve više nestaju, zahvaljujući razvoju buržoazije, slobodi trgovine, svjetskom tržištu, jednoobraznosti načina proizvodnje i životnim uvjetima koji im odgovaraju. Prvi preduvjet ljudske sreće je ukidanje religije. U buržoaskom društvu prošlost dominira nad sadašnjošću. U komunističkom društvu sadašnjost dominira prošlošću.